Iz kulture. U Gradskom kazalištu Joza Ivakić u Vinkovcima premijerno je izvedena predstava Štajga. Teatarska je to posveta Vinkovačkom kolodvoru i željezničarima, nastala prema romanu Ivane Šojat. Poslije Drugog svjetskog rata Vinkovački kolodvor dobiva takozvana 4 kvarka. Vinkovačko kazalište bilo je do posljednjeg mjesta ispunjeno gledateljima koji su došli pogledati, kako je i najavljeno, najvinkovačkiju predstavu do sada. Predstava Štajga nastala je prema romanu Vinkovci i željeznica vole se javno. Akcije su stvarno bile na nekim mjestima na koje uopće nismo očekivali dok smo probavali, nismo se ni nadali da je tu neki trenutak gdje bi publika mogla reagirati, tako da je to stvarno bilo divno. I ostali glumci su iznimno zadovoljni, kako kažu, odazivom i reakcijama publike. Stvarno smo evo sretni i ponosni što smo doživjeli premijeru naše Štajge u našim Vinkovcima, u Vinkovačkom kazalištu, što smo prenijeli na scenu jedan život, klasičan, tipičan život jednog vinkovačkog željezničara. Glumački ansambl je mješovit, u predstavi glume i glumci iz drugih kazališta. Nije to bio lagan posao, jako je to teška tema i pogotovo za Vinkovce je to jako važno. A Vinkovci su bili i ostali važno željezničko čvorište kroz koje prolazi čak 6 željezničkih pruga. Štajga je i zamišljena kao posveta vinkovačkim željezničarima i kolodvoru kao simbolu grada Vinkovaca. Obuhvaća povijesni prikaz života od osnutka Vinkovačke željezničke stanice do današnjih dana. Ja sam sjedio do duše u prvom redu, ali sam čuo reakcije tijekom predstave, znači ljudi odavdje iz Vinkovaca, i vrlo često sam čuo da, to je tako, evo vidiš, da, neko to vidi. Tako, mislim, to je negdje i bila ideja te predstave. Uistinu posebna energija osjećala se u publici. Bilo je i sjetnih uzdaha i smijeha. Predivno, smiješno. Super. Se svidjelo? Je, normalno, zato što sam i sam željezničar, pa sam se vidio u svemu tome. Meni je sjajna predstava, ali sam još uvijek pod dojmom i nekakve i tuge i otuđenosti. Naravno, ima i nekih veselih elemenata. Željeznica i željeznički kolodvor jedan je od sinonima Vinkovaca i kad kažete željeznica, odmah to asocira na nekadašnji kolodvor, odnosno sjecište željezničkih puteva. Posebno emotivna večer bila je za ravnatelja Vinkovačkog kazališta, koji sam dolazi iz željezničarske obitelji. To je predstava o željezničarima i njihovim traumama koje su imali i koje su im probleme donosili, te problemi koje su oni s posla nosili kući. Ova drama s elementima humora, univerzalna je priča o raspadu obitelji i otuđenosti, smještena u Vinkovčanima dobro poznati ambijent željezničkog kolodvora, kojega su pučki zvali Štajga. A što o tome misli publika, najbolje je rekao pljesak na kraju predstave.